Ovo je dobar primjer, znači ovdje vidimo da je otpad i problem otpada u Hrvatskoj jedan od najvećih problema ekološkog. Ali isto tako i primjer da pitanje rješavanja otpada i sanacija divljih odlagališta, pogotovo ovakvih crnih točaka, da mogu biti i razvojna šansa za Hrvatsku. Zato ovdje iznosim jasnu poruku da je prošlo vrijeme politizacije i politikanstva, ovo je jedan od nacionalnih interesa, pitanje rješavanja i uvođenja sustavnog gospodarenja otpadom, sanacija divljih odlagališta, izgradnja regionalnih centara za gospodarenje otpadom, uvođenje izdvojenog prikupljanja otpada na mjestu nastanka, dakle u svakom domaćinstvu, je nacionalni prioritet. Ne samo zato što smo se za to obvezali prema Europi i zato što nam prijete i određeni penali, već zato što je to način na koji ćemo, najbolji način na koji ćemo izraziti i zapravo ljubav prema svojoj domovini i odgovornost prema svojoj domovini. Jer ovo je naša zemlja i tu nema prostora niti za stranke, niti za politikanstvo. Ovdje, na ovim prostorima će živjeti naša djeca i svi oni koji će naslijediti ova bogatstva. Zato je izuzetno važno i danas sam ovdje da naglasim koliko je važno da se svi uključe u ovaj projekt u cijeloj Hrvatskoj. Svjestan sam toga da bez lokalne vlasti, gradonačelnika i načelnika, ovi problemi se neće rješavati. Zato još jednom apeliram da stavimo glave skupa i da se uključimo u projekte i u izgradnju cjelovitog sustava gospodarenja otpada na području cijele Hrvatske, jer je ovo nam je krajnji rok i krajnje vrijeme. Podrška ministarstva je tu, mi vodimo te projekte, ali opet to želimo provesti u suradnji sa lokalnom zajednicom. Zato je ta suradnja ne samo važna, nego i nužna. A kada će otpad iz TEF-a? Otpad iz TEF-a, znate da je to problem višegodišnji, ja ne bih ulazio u sve one dubioze koje su se vukle uz to i koliko se novca već potrošilo, a problem se nije riješio. Ono što smo mi učinili u vrlo kratkom roku, osigurali smo kroz Fond za zaštitu okoliša dodatna sredstva, dodatan beskamatni zajam kako bi se taj problem riješio i vjerujem da će grad to do kraja godine u cijelosti riješiti.